Osim velikog grada s djecom, stvaranja igrača, pa i onih najboljih koji se natječu u prvim ligama, Osijek je grad s najviše stolnoteniskih rekreativaca u Hrvatskoj. Vodovod Osijek kao stariji klub i superligaš godinama je imao zapažene rezultate u Hrvatskoj, a Olimpija pak poznata po školi Matije Gregića i stvaranju igrača ovog sporta 80. i 90. godina. Olimpija postoji već 30 godina, ne znam koliko, 30 godina, mi 75 godina, dva kluba koja su jedina dva kluba u Osijeku koja su registrirani bili pri HSTS-u, koji su imali škole, koji su radili s djecom. Pokojni Matija Gregić, on je jako puno klinaca naučio igrati stolni tenis, znači svi koji znamo igrati stolni tenis potekli smo od Matije. Teško je sad nabrojati sve te igrače. Upravo Dragan Knežević najveća je možda legenda ovoga sporta koji je igrao za oba kluba, pa Damir Selak godinama je član Olimpije, a danas i trener i voditelj škole, pa i glavni igrač u borbi za povratak u prvu ligu. Sad smo nakon prvog dijela prvi u drugoj ligi, nema nijedan poraz, jer sad baš će biti za 10 dana treći krug u Vinkovcima i nadam se da će biti prvi da idemo u kvalifikacije u 5. mjesecu za prvu ligu da uđemo. Da. Ali dobro, dugoročni plan možda najvažnije stvarati igrače, jel tako, prije svega muške, dečke, da uđu u prvu ligu i da ima što više djece ovdje u klubu ko ono, ajmo reći, prije u vrijeme Matije Gregića. Tako je, masovnost klinaca i da ima puno rekreativaca. Stvarno smo, ima preko 30 rekreativaca koji dolaze u klub i stvarno smo ono, jako je pozitivna atmosfera. Naglasak je ipak u radu s mladim igračima. Škola stolnog tenisa velikog trenera Matije Gregića poznata je i van granica Hrvatske. A Olimpija želi vratiti taj status rasadnika mladih igrača kojeg zapravo nikad i nije izgubila. Imam preko 20 klinaca, treniramo 4 puta tjedno, ali mislim da bi se neki veći iskorak, da bi klinci trebali malo i više trenirati, da bi neki sponzor to više uletiti, da budu bolji spari partneri i... Više ima dječaka, ali tako djevojčica još uvijek ne, ali od dječaka želite napraviti igrače danas sutra za prvu ligu. Tako, ima više dječaka, znači za 5-6 godina da jedan mali igra umjesto mene prvu ligu. U Superligi igraju godinama već igrači Vodovod Osijeka, a uskoro će biti i organizatori dva velika evropska natjecanja u ovom sportu. 4. nas čeka evropski turnir za mlade do 13 do 15 godina. I od 5. do 8. 5. nas čekaju evropske seniorske kvalifikacije, 31 reprezentacija će doći tu probati izboriti nastup na evropskom prvenstvu. Osijek je dobio domaćin, Osijek ima jako, jako dobre uvjete. I te uvjete su prepoznali u ETTU, Europskoj federaciji stolnog tenisa, i domaćinstvo dodijelili Osijeku. Pa nema sumnje kako će svi ljubitelji ovog sporta u travnju uživati u dvorani Gradski vrt. Biće to svakako prigoda i da se nova djeca zaljube u ovaj sport koji ima veliku popularnost i priključe radu dva osječka velikana, Vodovod Osijeku i Olimpiji.